Jel on koliko ima godina? Ovaj mali, aha. 42. Pa evo mlad čovjek. Mlad bre, kako. Pokrenuo, radi. Pokrenuo, ima ono što nije ovo. I to sam? Mehanizaciju sam. Ima sve. Da, nije nikom. Ima zemlju. Radi. Ali svaka vredan. Čast. Makar da snimimo primjer ako da. Njega nema. Vredan čovjek. Alarmover. Živjeli. Živjeli. Srećan put. Hvala.